imao čovjek mačka. I svako već je mačak negdje, ovdje, ovdje nema, ujutro dođe, nikakav, sam poderan je, ono, i zaprijeti njemu gazda, kaže, ne smiješ više da ideš, ako budeš ošao, ja ćeš kastrirati. Kad mačak, ode. Opet, došao ujutro, nema ga, ovaj, uhvatio i zaista uradi to što je obećao. Kad ne bi, koji dan, mačak opet ode na večer. Pa kud ideš sada, čovjek? Sad kaže, idem ko savjetnik. Na računu mi savjetnik.